Dobar dan, prijatelji. Postoji dokument koji veliki broj Hrvata koji primaju državnu mirovinu nikad nije pogledao i želim vam izravno reći zašto to jest važno. Ovaj dokument je besplatan. Traje otprilike 5 minuta da ga dobijete. I za mnoge ljude koji ga zaista sjednu i pažljivo pregledaju, vodi izravno do veće mjesečne mirovine. Ne nakon nekakvog kompliciranog pravnog postupka, ne godinama od sada veća mirovina od trenutka kada ispravak prođe do kraja života. Vidio sam ljude koji su si dodali 200, 300, čak 500 kuna ili više onome što primaju svaki mjesec. I razlog zašto taj novac ranije nisu imali bio je jednostavno taj što im nitko nije rekao da taj dokument postoji ili objasnio što s njim učiniti. Proći ću vas točno kroz to što je to, gdje ga pronaći besplatno i, što je najvažnije, što konkretno tražiti unutar njega, jer samo pribavljanje dokumenta ne mijenja ništa. Važno je znati što točno provjeriti kada ga jednom otvorite. O tome je ovaj video. Ostanite do kraja jer je konkretna stvar koju ću vas zamoliti da provjerite dio koji stvarno pomiče iglu na vašoj mirovini, nešto što gotovo nitko ne objašnjava jasno. I kada to jednom razumijete, mijenja vaš pogled na državnu mirovinu u potpunosti. Prije nego krenemo, pretplatite se na ovaj kanal i kliknite na zvonce. Ovdje pokrivam upravo ovakve informacije, izravne i praktične stvari koje izravno utječu na to koliko novca vam svaki mjesec dođe na račun. Pretplaćeni gledatelji ne propuštaju ove stvari. Pretplatite se sada i krenimo. Što je taj dokument i gdje ga naći? Dokument se naziva Izvadak iz matične evidencije osiguranika, potpuna povijest vaših prijavljenih plaća i doprinosa evidentiranih u sustavu mirovinskog osiguranja kod Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje. Besplatan je. Možete ga dobiti na nekoliko načina. Najlakši je putem sustava e-građani na adresi gov.hr.q, gdje se možete prijaviti putem M-tokena, nacionalne identifikacijske kartice EOIB ili putem sustava M-identity i zatim preuzeti potvrdu o evidentiranim podacima u matičnoj evidenciji HZMO-a. Alternativno, možete osobno doći u najbližu područnu službu ili ispostavu HZMO-a i pismeno zatražiti izvadak iz matične evidencije. I ono što nalazite unutra je nešto što većina ljudi nikada u životu nije vidjela. Potpuna povijest vaših prijavljenih plaća i doprinosa za mirovinsko osiguranje, svaka godina u kojoj ste radili i plaćali doprinose u sustav, sve do vašeg prvog posla. Zašto vam ovaj dokument može povećati mirovinu? Želim ovo objasniti jasno jer je to dio koji većina ljudi ne razumije. Hrvatski zavod za mirovinsko osiguranje ne izračunava vašu starosnu mirovinu na temelju posljednjih nekoliko godina rada, niti nekog jednostavnog prosjeka doživotnih primanja. Hrvatski mirovinski sustav temelji se na mirovinskom faktoru, koji se izračunava na osnovi svih vaših evidentiranih plaća od 1970. godine nadalje ili od kada ste počeli raditi. Te plaće se indeksiraju, prilagođavaju inflaciji i nastali prosječni iznos čini osnovu za izračun mirovine. Svaka godina s pogrešno ili uopće neevidentiranom plaćom vuče vaš prosjek prema dolje, što znači da je vaša mjesečna mirovina niža nego što bi trebala biti. A podaci u vašem izvatku dolaze iz prijava koje su poslodavci podnosili kroz cijelu vašu karijeru. I ponekad te prijave sadrže greške. Godina kada je poslodavac prijavio pogrešan iznos. Godina u kojoj je evidentirana plaća znatno niža od onoga što ste zapravo zaradili. Godina koja se pojavljuje s nulom, a znate da ste radili. Svaka takva greška vuče vaš prosječni osnov prema dolje, što znači da je vaša mjesečna mirovina niža nego što bi trebala biti. HZMO te greške ne pronalazi umjesto vas. Ne postoji automatska provjera. Nema upozorenja. Nema pisma koje kaže da vaša evidencija možda nije ispravna. Podaci uđu u sustav, mirovina se izračuna i ako ne otvorite svoj izvadak i ne usporedite ga s vlastitim zapisima, te greške tamo tiho sjede godinama. Tko ima najveću vjerojatnost da pronađe nešto vrijedno ispravka? Osobe koje su radile u malim tvrtkama 80. i 90. godina kada se obračun plaća vodio ručno i greške su bile daleko češće nego danas. Osobe koje su u nekom trenutku bile obrtnici, samozaposleni, slobodnjaci
ili su vodili vlastiti posao, jer greške na poreznim prijavama ponekad znače da se te godine ne pojavljuju ispravno u evidenciji ili se pojavljuju s nižim iznosom od stvarno zarađenog i oporezovanog. Osobe koje su često mijenjale posao, jer je svaki prijelaz bio nova prilika za pogrešne podatke od novog poslodavca. Žene koje su promijenile prezime nakon braka ili razvoda, bez ažuriranja svih zapisa kod HZMO-a, jer ako ime u evidenciji ne odgovara onome što je poslodavac prijavio, ti doprinosi mogu ostati nedodijeljeni u sustavu. Osobe koje su dio karijere provele radeći u inozemstvu i nisu uredile periode osiguranja iz tih zemalja, posebno iz država Europske unije, gdje postoje sporazumi o zbrajanju perioda osiguranja. Godine s nulom važnije nego što mislite. Još jedna stvar vrijedi provjere koja mnoge ljude iznenađuje. Ako imate godine bez evidentiranih plaća jer ste bili kod kuće, odgajali djecu, studirali ili radili u djelatnosti koja nije bila obuhvaćena sustavom mirovinskog osiguranja, ti periodi se ne uzimaju u obzir pri izračunu. Ali ponekad te godine zapravo nisu prazne. Ponekad ste u tom periodu radili i plaće jednostavno nisu bile ispravno evidentirane. Pronalaženje jedne stvarne godine plaća, koja je evidentirana kao nula i njezino ispravljanje, može dodati 30 do 100 eura na vašu mirovinu. Pronalaženje 2 ili 3 takve godine može dodati znatno više. Konkretan primjer, jedan muškarac koji je 3 godine radio u maloj građevinskoj tvrtki krajem 90-ih provjerio je svoj izvadak prije odlaska u mirovinu i primijetio da su plaće za te 3 godine evidentirane na otprilike 55% onoga što je zaista zaradio. Vlasnik tvrtke vodio je obračun plaća ručno i prijavio pogrešne iznose. Nakon podnošenja zahtjeva za ispravak uz platne listiće kao dokumentaciju, njegova mjesečna mirovina porasla je za više od 350 eura svakog mjeseca do kraja života. Nije znao da ga taj novac čeka sve dok nije pogledao dokument. Što točno učiniti? Korak prvi. Prijavite se na e-građani putem gov.hr koristeći token, NIK karticu ili MyIdentity i otvorite potvrdu o evidentiranim podacima u matičnoj evidenciji HZMO-a ili osobno posjetite najbližu područnu službu ili ispostavu HZMO-a i pismeno zatražite izvadak iz evidencije. Korak drugi. Otvorite izvadak i pronađite odjeljak s poviješću plaća. Vidjet ćete popis svake godine s prikazanim iznosom evidentiranih plaća. Korak treći. Usporedite te brojeve s vlastitim zapisima. Platni listići, potvrde o prihodima od poslodavaca, porezne prijave, ugovori o radu, što god ste sačuvali. Tražite godine u kojima je evidentiran iznos niži od onoga što ste zapravo zaradili, godine koje se prikazuju s nulom, a znate da ste radili, godine koje potpuno nedostaju s popisa. Idite polako. Godine koje su najvažnije su one s višim prihodima. Greške u godinama s dobrom zaradom imaju veći utjecaj na vaš prosječni osnov nego greške u godinama s niskim prihodom. Korak četvrti. Ako pronađete nešto što se ne podudara, podnesite zahtjev za ispravak podataka u matičnoj evidenciji, nadležnoj ispostavi HZMO-a zajedno s dokumentima koji dokazuju stvarne prihode. Najbolji dokazi su platni listići ili potvrde o prihodima od poslodavca. Ako poslodavac više ne postoji, možete zatražiti podatke iz Državnog arhiva ili od Porezne uprave, koja čuva podatke o prijavljenim dohocima, ili od Inspektorata rada, koji čuva evidencije o radnicima. Jedna stvar koju većina ljudi ne zna, ne pretpostavljajte da je, zato što se nešto dogodilo davno, već prekasno za ispravak. Starije greške od prije 10, 20 ili čak 30 godina i dalje se mogu osporavati uz odgovarajuću dokumentaciju. Ako imate papire, vrijedi podnijeti zahtjev. Zaključak: vaša državna mirovina izgrađena je na desetljećima podataka o plaćama i doprinosima. Ako su bilo koji od tih podataka pogrešni, vaša mirovina je niža nego što bi trebala biti i ostaće tako sve dok netko ne pronađe grešku i ne ispravi je. Dokument koji vam omogućuje provjeru svega je besplatan i dostupan putem sustava e-građani ili u nadležnoj ispostavi HZMO-a. Pažljivo prolaženje kroz njega jedan je od najvrijednijih stvari koje možete učiniti za svoje mirovinske prihode upravo sada.
Većina ljudi provede više vremena provjeravajući račun iz trgovine nego što su ikada proveli gledajući evidenciju koja određuje njihov prihod do kraja života. Vrijedi jednog popodneva. Prijavite se na e-građani ili posjetite svoju ispostavu HZME, zatražite izvadak iz evidencije, usporedite brojeve godinu po godinu i ako nešto ne odgovara, podnesite ispravak. To je sve. Pretplatite se. Podijelite ovaj video s nekim koga poznajete i tko prima mirovinu ili se bliži mirovini.